Veliki pozdrav! U današnjem videu ćemo malo o onom čuvenom pitanju kako si danas. Ali prije nego što krenemo na sam video, ako još nisi, zamolio bi te da se pretplatiš na kanal. Pa kako si danas? Jesu li te već pitali? Ja ti se mogu pohvaliti da su mene sa tim pitanjem danas preskočili. A ja sam im zbog toga neizmjerno zahvalan. Jesi li se ikad zapitao koliko njih zapravo zanima stvarno kako si? Onako prijateljski, iskreno. Koji su vidjeli problem na tvom licu i suosjećaju sa tobom. Znaju da nešto nije u redu. Sigurno imaš takve ljude kraj sebe i to je lijepo. Ali nažalost puno je više onih koji na pitanje kako si očekuju problem. Joj, to im tako dobro dođe, to im je poput adrenalina. Pomalo su se i navukli. Nisi ni svjestan u kojoj su oni krizi ako tebi slučajno krene sve kako treba. Njima treba nešto sočno, nešto negativno kada si ti u pitanju. Ne može ovako. Na primjer, ako si se zakačio sa šefom i poslao ga tamo gdje nisi trebao, ili se popila koja više, Bože moj, pa izlaziš onako gospodski četveronoške iz birtije sa prvim zracima sunca. To ti njih zanima, to se traži. Nitko od njih te neće pitati što ti bi sinoć. Što radiš od sebe? Zašto si to napravio? Naravno da neće. Takvo pitanje će ti postaviti prijatelj, ali ovi ljudi ti to sigurno nisu. Budi uvjeren da će tvoje probleme pokušati riješiti između sebe, naravno bez tebe, jer kao što rekoh, navukli su se. Moji prijatelji, takvi su ti ljudi čudne biljke. Uvijek će ih zanimati tuđe brige, rješavat će tuđe probleme. A zašto je to tako? Vjerojatno zato da bi se lakše nosili sa svojim problemima. Mada ih oni nemaju, jer kod takvih ljudi ti je obavezno sve savršeno, ko po nekom pravilu. Auto, obitelj, karijera, ma ne može bolje, sve je tip top. Naravno, sve je to fasada, koju silovito drže dok im ne padne na glavu. Uglavnom, što bi se reklo, da nije smiješno, bilo bi tužno. Zato ih je najbolje ostaviti u tom njihovom uvjerenju. I na njihovo pitanje kako si, obavezno se nasmijati i biti dobro. I kada nisi dobro, za njih moraš biti dobro. Jer jedino što ne žele čuti od tebe je da si dobro. Nemoj da me krivo shvatiš. Nisam ti ja sad neki psiholog ili duhovni guru, pa da slušaš moje savjete i slijepo da me slijediš. Ali ne dopusti da tvoja nevolja nekom drugom bude razbi briga. I ne obaziri se na one koji vode tuđe živote. Oni ti to tako moraju, pošto svoje nemaju. Slijedi sebe i svoje želje, jer to je samo tvoj život. I živi ga kako želiš sa ljudima koje iskreno zanima kako si danas. Eto, dragi moji, došli smo do kraja još jednog videa. Nadam se da ste uživali. Očekujem vaše komentare, lajkove, a ako još niste, pozivam vas da se pretplatite na kanal. Do sljedećeg videa šaljem vam puno pozdrava.